Esselamu alaikum, draga djeco. Evo nas opet na satu islamskog vjeronauka u 8. razredu osnovne škole. Ja sam vaš vjeroučitelj, Edvedin Efendija Posavljak, i danas učimo lekciju pod nazivom Musa alejhi selam i Tevrat. Nakon ove video lekcije moći ćete opisati prilike u kojima je Musa alejhi selam odrastao, opisati snagu vjere Musa a.s., razumjeti zašto su Božji poslanici naši uzori, te opisati kako je Faraon činio nepravdu Izraeličanima. Draga djeco, podsjećam vas da je ovo video lekcija, da lekciju u svakom trenutku možete pauzirati, vratiti ju unatrag, te ponovno preslušati. Želim vam svima puno uspjeha. Da bismo se kvalitetno pripremili i pratili ovu video lekciju, potrebne su nam sljedeće stvari. Udžbenik islamskog vjeronauka za 8. razred osnovne škole, bilježnica, olovka, te tablet ili računalo sa internetskom vezom. Jedne noći Faraon je usnio san u kojem je vidio vatru koja stiže iz Palestine i spaljuje sav Egipat, ali poštedi Israil. Uplašen i veoma uznemiren zbog toga, sazvao je sve astrologe, mage i zvjezdodance da mu ga protumači. Oni su mu protumačili da će se među porobljenim Izraeličanima roditi dječak koji će biti uzrok propasti njegove vlasti. Čuvši to, Faraon je odmah naredio da se svako muško novorođenče ubije, a žensko ostavi u životu. Tako je pogoršan i onako težak položaj Izraeličana, jer im je nakon izvjesnog vremena i sam fizički opstanak doveden u pitanje. Izraeličani su bili robovi u to vrijeme pod vlašću faraona. Radili su najteže poslove, gradili građevine, a zbog navedene odluke o ubijanju muške novorođenčadi došli su u još teži položaj. Nakon što je ostao bez robovske radne snage i time ozbiljno ugrozio egipatski plan razvoja, faraon je donio novi dekret po kojem su ubijali mušku djecu svake druge godine. Nakon što je majka Juhaila rodila Musa'a, prema nadahnuću stavila ga je u malu košaru od trske i pustila da pluta rijekom Nil. Košarica s djetetom je doplutala do mjesta gdje je faraonova obitelj običavala boraviti. Faraonova žena Asija sa svojim pratiljama je ugledala bebu i u njezinom srcu se rodila velika ljubav prema tom djetetu. Uspjela je nagovoriti faraona da ga posini i podižu kao vlastito dijete. Božja milost je obuhvatila Musa'a, ali i njegovu majku, koja je poslušno zanemarila svu svoju majčinsku ljubav i izvršila Božju uputu da sina pusti u rijeku Nil, pa joj dođe radost od gospodara u vidu povratka njezina voljenog čeda. Obzirom na to da dijete nije htjelo prihvatiti grudi ni jedne žene koja bi ga pokušala dojiti, jedna djevojčica koja se tu našla rekla je kako će im ona pronaći dojilju za bebu. Kur'an nam o tom događaju govori: "I vrati smo ga majci njegovoj, da se raduje i da ne tuguje, i da se uvjeri da je Allahovo obećanje istinito, ali većina njih ne zna. I kad se on opasa snagom i stasa, dalo smo mu mudrost i znanje, tako mi nagrađujemo one koji dobra djela čini." Samo ime Musa je puno simbolike. Dolazi od dvije riječi, mu što znači voda i sa što znači štap ili šaš. Vidjet ćemo kasnije kroz događaje koje će uslijediti, zapravo voda i štap su obilježili cijeli život Musa a.s. Musa je odrastao na faraonovom dvoru, okružen dvorskim blještavilom i ugodnostima aristokratskog života. Kraljevsku obitelj je smatrao svojom, a vlastitu majku poznavao je kao majku po mlijeku.
Kraljica ga je istinski prihvatila kao vlastito dijete i voljela ga je svim svojim srcem. Faraonova supruga Asija spominuta je u hadisima poslanika Muhammeda Selama, gdje je za nju jasno rečeno da ona po svojim duhovnim, moralnim i svim drugim svojstvima kod Allaha Dželešanuhu spada u četiri najodabranije žene ikada stvorene. Međutim, njezin suprug, faraon, bio je daleko od toga. Jedan od pokazatelja njegove okrutnosti bila je naredba o ubijanju novorođenčadi. Prema nekim podacima, preko 20.000 djece je ubijeno na takav način. Musa je svoje djetinjstvo i jedan dio mladosti proveo u Egiptu živeći kao usvojenik kraljevske obitelji. Međutim, jednu noć, sudjelujući u uličnoj tuči, nehotice je usmrtio jednog Egipćanina. Kada se za to saznalo, morao je u tajnosti napustiti Egipat. Put će ga odvesti u pravcu Medjena. Nakon dugotrajnog i veoma iscrpljujućeg putovanja, došao je do Medjenske vode, to jeste oaze iz kojih se voda crpila u korita, odakle su se napajali ljudi i stoka. Tu je bilo mnogo pastira koji su pojili svoju stoku, a dvije mlade i lijepe djevojke su bile po strani i svoju stoku su odbijale od vode. Kada ih je upitao zašto to čini, odgovorile su da one ne smiju prilaziti vodi sve dok pastiri ne odu. Bunar je zatvaran ogromnim kamenom, kojeg bi pastiri nakon što bi završili vraćali na svoje mjesto, tako da djevojke nisu imale dovoljno vode za sebe i za svoju stoku. Musa je pomirio kamen i pomogao im napojiti stoku. Nakon nekog vremena pozvale su ga svojoj kući, jer njihov otac Šuajb nije imao sinova i bila mu je potrebna pomoć jednog čestitog mladića. Šuajb mu je ponudio brak s jednom od kćeri uz uvjet da ga služi 8 ili 10 godina. Musa je oženio mlađu sestru, radio u kući svoga punca, čuvao njegovu stoku te druge poslove koji su bili potrebni i tako ispunio rok od 10 godina. Nakon što je Musa u Medjenu proveo 10 godina, došlo je vrijeme da spozna istinu o misiji koju mu je Allah Želešanu odredio. On i njegova obitelj bili su na putu i jedne noći su zalutali. Pošto je shvatio da su se izgubili, Musa je odlučio zastati i sačekati zoru kako bi po danu pronašli put. U jednom trenutku Musa je uočio jednu vatru koja je gorjela nedaleko od mjesta na kom su se nalazili. Odlučio je otići tamo, nadajući se da će saznati gdje se nalazi, te uzeti žeravicu kojom bi zapalio vatru kod svog šatora. Kada je stigao tamo, desilo se nešto što će promijeniti tijek povijesti, ali i njega kao čovjeka, jer time zvanično postaje Boži poslanik sa misijom koja neće biti nimalo jednostavna. Po dolasku, Boži glas mu se obraća. O Musa, ja sam uistinu gospodar tvoj, izuj zato obuću svoju. Ti si doista u blagoslovljenoj dolini Tuva. Ovo je bila prva objava koju je primio sada Musa alejhiselam. Te večeri u blagoslovljenoj dolini Tuva. Stojeći pored žbuna u kojem je gorjela vatra, a da ga nimalo nije sagorijevala, prvi put je slušao govor Allaha Želešanu. Od njega je dobio emanet poslanstva, a i njegov brat Harun te večeri postaje Božim poslanikom. Nakon što se vratio u svojoj obitelji i rekao im što mu se dogodilo, ujutro su nastavili putovanje, ali sada sa jasnim ciljem i odlučnošću da ispuni svoju misiju. Stigao je u Egipat i sastao se sa svojim bratom Harunom alejhiselam. Njih dvojica su otišli kod faraona. Osjećali su se uplašeno jer je faraon bio poznat po zlu, po nepravdi i po nasilju. Ali su im Božje riječi objave ulile pouzdanje i sigurnost. Ne bojte se, reče on, ja sam s vama, ja sve čujem i vidim. Idite k njemu i recite, mi smo poslanici gospodara tvoga, pusti sinove Israilove da idu s nama
i nemoj ih mučiti. Donijeli smo ti dokaz od gospodara tvoga, a nek živi u miru onaj koji pravi put slijedi. Pun oholosti i inata, Faraon je prvo Musa'u alejhiselamu prigovorio na dobročinstvu koje mu je ranije bilo pruženo u njegovoj kući, te za ubojstvo koje je počinio. Musa alejhiselam je pokušao Faraonu objasniti razloge davnoga ubojstva i njegova bijega iz Egipta, međutim, te riječi objašnjenja nisu uopće bile bitne Faraonu. Pravi razlog njegove srdžbe bio je taj što su mu rekli da ima netko tko je iznad njega, tko je njegov gospodar, koga i on treba obožavati, kao i to što mu je javno bilo izdato naređenje da ga izvrši. Nakon što su Božje kazne zadesile Egipćane i muke koje su doživjeli zbog toga, Faraon je s hrvam porazom dao dopuštenje pripadnicima Benu Israila da napuste Egipat. Nakon niza dramatičnih događaja, Musa alejhiselam je sa Izraeličanima stigao do podnožja Sinajske gore. Tu je podigao šator i svi su se smjestili. Po Božjoj odredbi, Musa alejhiselam se pripremio za odlazak na Sinajsku goru, a ostavio je brata Haruna da bude sa narodom i da ih poučava vjerovanju u jednog Boga. Musa je bio počašćen da razgovara sa Allahom Đalešanu i tada mu je na Sinajskoj gori objavljen Tevrat. Evo što o tome kaže Kur'an. I mi mu na pločama napisa smo pouku za sve i objašnjenje za svašta. Primi ih svojski, a narodu svome zapovjedi da se pridržava onoga što je u njima ljepše. Tevrat je objavljen u tijeku 40 noći na Sinajskoj gori. Poslušajmo sada neke mudrosti iz Tevrata. Čudim se onom tko pouzdano zna da će smrt doći, a raduje se. Čudim se onom tko pouzdano zna da postoji vatra, džehennem, a smije se. Čudim se onom tko pouzdano vjeruje u odredbu Božju, a suprotstavlja joj se. Čudim se onom tko je vidio ovaj svijet i to kako je prevrtljiv prema svojim stanovnicima, a zatim u njemu traži sigurnost. Čudim se onom tko vjeruje u sutrašnji obračun na sudnjem danu, a ne radi za njega. Nakon dugotrajnog i napornog putovanja, Musa alejhiselam i Izraeličani približili su se granicama svete zemlje. Narodu Benu Israila je tada naređena borba protiv mnogobožaca koji su naseljavali te prostore. Međutim, Izraeličani su odbili borbu. Zbog toga su kažnjeni lutanjem i zabranom ulaska u svetu zemlju na period od 40 godina. Obzirom na to da više nije dolazio u obzir ulazak u svetu zemlju, morali su se povući natrag u pustinju. Kako se približavao kraj roka od 40 godina pustinskog izgnanstva, za Musa'a alejhiselama i njegove sljedbenike, sve više je postojalo aktualno pitanje organizacijskih priprema za ulazak u svetu zemlju. Međutim, ni Musa, ni Harun alejhiselam nisu dočekali ulazak u svetu zemlju. Harun je preselio na budući svijet prije Musa alejhiselama, a Musa alejhiselam je ukopan pred samom granicom sa svetom zemljom. Kada je istekao rok od 40 godina, pripadnici Benu Israila ušli su u svetu zemlju preko rijeke Jordan u blizini grada Jerihona. Poslušajmo sada neke od pouka iz kazivanja o Musa'u alejhiselamu i Faraonu. Božja pomoć je za one koji su ustrajni u činjenju dobra. Čovjekov uspjeh je rezultat mukotrpnog truda i rada. Znanje je sredstvo koje čovjeka oplemenjuje. Odvažnost i hrabrost trebaju krasiti svakog čovjeka. I dobro
uvijek pobjeđuje zlo. Vjerujem da ste bili pozorni tijekom ove video lekcije i da vam neće biti teško odgovoriti na ova pitanja koja imamo na slajdu. Pa hajdemo da ponovimo ono što smo naučili. Prvo pitanje glasi: što znači ime Musa? Lekciju možete pauzirati i pronaći odgovor. Drugo pitanje: kako se zvala Musaova majka? Treće pitanje: gdje je Musa otišao nakon bijega sa faraonovog dvora? Četvrto pitanje: kako se zvao poslanik kod kojeg je došao Musa? Peto pitanje: kako se zvao Musaov brat koji je također bio Božji poslanik? Šesto pitanje: koja knjiga je objavljena Musaov alejhiselam? Sedmo pitanje: koliko dana je boravio Musa alejhiselam na Sinaju? I osmo pitanje: koliko godina su Izraeličani boravili u pustinji prije ulaska u svetu zemlju? Odgovore na ova pitanja možete pronaći tijekom video lekcije ili u vašim udžbenicima za 8. razred od 37. do 45. stranice. Sretno svima! Vjerujem da ste uspješno odgovorili na postavljena pitanja, a evo sada da skupa ponovimo naučeno. Na prvo pitanje, što znači ime Musa, odgovaramo: ime Musa sastavljeno je od dvije riječi. Prva riječ je mu, što znači voda, i druga riječ sa, što znači štap ili šaš. Na drugo pitanje, kako se zvala Musaova majka, točan odgovor je Juhaila. Na treće pitanje, gdje je Musa otišao nakon bijega sa faraonovog dvora, točan odgovor je Medjen. Na četvrto pitanje, kako se zvao poslanik kod kojeg je Musa došao, točan odgovor je Šuajb alejhiselam. Na peto pitanje, kako se zvao Musaov brat koji je također bio Božji poslanik, točan odgovor je Harun alejhiselam. Na šesto pitanje, koja knjiga je objavljena Musaov alejhiselamu, točan odgovor je Tevrat. Na sedmo pitanje, koliko dana je boravio Musa alejhiselam na Sinaju, točan odgovor je 40 dana. Na osmo pitanje, koliko godina su Izraeličani boravili u pustinji prije ulaska u svetu zemlju, točan odgovor je 40 godina. Za one koji žele naučiti više o Musa alejhiselamu, predlažem da pročitate tekstove na web stranici znaci.ba/tekstovi/musa-alejhiselam-i-dio ili na skraćenoj poveznici bit.ly/3WLMHC WF ili ako imate mogućnost skenirajte priloženi QR kod. Esselamu aleykum.